Nakon dva četverogodišnja mandata na čelu naše najveće visokoobrazovne ustanove, Aleksu Bjeliša zamijenit će dekan Filozofskog fakulteta Damir Boras. Iako mu mandat počinje tek 1. listopada, Boras je već digao buru u javnosti izjavom da sveučilište mora biti mjesto temeljnih biblijskih vrijednosti, što je pak na noge diglo profesore prirodoslovno-matematičkih znanosti, pa čak i Udrugu za zaštitu prava i religioznih osoba. Samo dan nakon što je u drugom krugu izabran za novog rektora Zagrebačkog sveučilišta, Damir Boras je uznemirio duhove u znanstvenoj zajednici, izjavom kako sveučilište vidi kao mjesto temeljnih biblijskih vrijednosti. U otvorenom pismu ga je prozvao Pavle Močilac, ugledni kemičar i član Protagore, Udruge za zaštitu prava i religioznih osoba. Ja sam zapravo na jedan sarkastičan način napomenuti da on nije specificirao što su to biblijske vrijednosti i da te biblijske vrijednosti zapravo mogu biti vrlo rastezljive i mogu uključivati stvari koje u današnjem vremenu nisu nikako prikladne. Močilac se pita, misli li Boras na ropstvo, kamenovanje ili genocid kad spomenje biblijske vrijednosti ili na nešto drugo. Nije mu primjerice jasno kako će biblijske vrijednosti poboljšati uvjete rada na kemijskom odsjeku PMF-a. No prozvani rektor Boras tvrdi kako ništa loše nije mislio, dapače. Zna se koje su to vrijednosti. To su vrijednosti morala, etičnosti, poštenog rada, nagrade za pošteni rad, pomaganje bližnjemu, zajednički rad i ljubav prema bližnjemu. Ja mu to zahvaljujem što me upozorio da značenja mogu biti različita, da u Bibliji ima prikazanih i groznih stvari, ali morate shvatiti da su to opomene čovječanstvu da moraju se u budućnosti ponašati bolje. Zahvalio je Boras Jovanoviću na čestici koju mu je poslao, no nije htio detaljnije govoriti o netrpeljivosti koja između njegovog prethodnika Alekse Bjeliša i ministra postoji. Samo se nada kako će u buduće odnos sveučilišta i ministarstva biti korektan i konstruktivan. Za suradnju je potrebno uvijek dvoje, jel tako? Dakle, ja očekujem da, a i vjerujem da će ministar htjeti razgovarati s rektorom Zagrebačkog sveučilišta na temelju zajedničkih interesa. Ja smatram da je rektor dužan za unapređivanje Zagrebačkog sveučilišta, ali i cijelog ukupnog visokog školstva i ostalih sveučilišta. Naravno, to je još više i ministrova dužnost i sigurno je naš zajednički se da razgovaramo i da vidimo zajednički što bismo mogli unaprijediti. Boras je za 83. rektora Zagrebačkog sveučilišta izabran u drugom krugu u kojemu je protukandidatkinja bila Blaženka Divjak, prorektorica za studente i studije. Na funkciju će stupiti tek 1. listopada, obzirom da Bjelišev mandat traje do kraja rujna. U studiju Zeram televizije pozdravljam novoizabranog rektora Sveučilišta u Zagrebu, gospodina Damira Borasa. Poštovani, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Najprije na početku razgovora čestitke na novom imenovanju. Hvala vam lijepa. Puno posla imate. Očekujete puno posla? Pa uvijek ima puno posla. Dakle, ja sam sada na čelu jednog fakulteta koji je veliko kao tri najmanja hrvatska sveučilišta uzeta zajedno. Mm-hmm. Imam posla cijeli dan, ali sportaš sam pa stignem izdržati. Jel? Ali naravno trpim malo obiteljski život i zahvaljujem i svojoj supruzi i kćerci koji to trpe. Da. Eto, već dan nakon izbora digli ste malu buru u javnosti zbog te izjave da bi sveučilište dakle trebalo biti mjesto temeljnih biblijskih vrijednosti. Jeste li očekivali ovakvu reakciju prirodoslovno-matematičkih znanstvenika i profesora? Dakle, nisam očekivao takvu reakciju jer je jasno što sam mislio reći. Ko ne želi čuti, ne može ni čuti. A govorio sam i naglasio da se radi o temeljnim europskim vrijednostima o kojima se i raspravljalo hoće li ući ili zapisane biti u Ustav Europe. Nisu, ali se zna koje su. To su temeljne vrijednosti koje pripadaju svima religijama i onima koji ne vjeruju. Ako se neko pri tome osjeća a zna se koje su, nisu to loše vrijednosti, nego dobre vrijednosti. Kad se govori o vrijednostima, misli se uvijek u pozitivnom smislu. Nije vrijednost osveta, što je biblijska, starobiblijska jedna kategorija, ali služi samo zato da se pokaže čovječanstvu kamo ne treba ići. To je opomena. Dakle, nisam vjerovao da će se to dogoditi, ali molim, svaki ima pravo na svoje mišljenje. Mislim da je pretjerano tome dana važnost. Da, možda se neko uplašio da Zagrebačko sveučilište ne bi postalo ekskluzivni kršćanski klub. Tu ipak studiraju studenti iz svih religija. Zagrebačko sveučilište koje jesu osnovali Isusovci, nikada nije bilo usmjereno u tom smjeru. I to se zna.
I tako će biti u buduće. Da. Vi inače dolazite iz društveno-humanističkih znanosti. Znači li to da će se možda mijenjati kakvi nastavni programi na društveno-humanističkim fakultetima zbog temeljnih biblijskih vrijednosti? Dakle, ja sam inače, moram reći, i inženjer, dobro, diplomirani inženjer elektrotehnike. Dobro. Došao sam na obradu, informacijsku obradu jezika, utemeljio odsjek za informacijske znanosti i sad sam naravno u društvenim znanostima, ali me i dalje budem ja u povjerenstvima za i humanističke, ali i za tehničke. Dakle, dobro, još sam zadržao tu svoju širinu. Dobro. I ja ne mislim da treba odmah reći da će se nešto mijenjati na društvenim znanostima zato što sam ja otamo. Dakle, mi nastavimo unaprijediti sveučilište u svim segmentima, prije toga mislim prije svega na kvalitetu, uh-huh, primjenjujući one kriterije koje su prikladni za određena područja. Da, naravno, ne možemo ni očekivati da ćemo nekakve temeljne biblijske vrijednosti urađivati u opću teoriju relativnosti ili Newtonovu teoriju gravitacije. Gledajte, sigurno da ne bi ni tih znanja o fizici bilo da nije dobre filozofije. Uh-huh. A temeljne vrijednosti su sve one vrijednosti koje nam unapređuju život, opće ljudske vrijednosti. Recimo, govorili smo o istini, to je znanstvena istina. Govorili smo o ljubavi, to je ljubav prema bližnjemu. Uh-huh. Govorili smo o slobodi, to je recimo sloboda sveučilišta, autonomija sveučilišta, ali to su sve neznanstveni pojmovi jer se ne mogu definirati, to su stavovi čovjeka, uh-huh, prema životu, a bez njih nema ni ovoga. Da. Znači čisti takozvani znanosti koje se zove engleski science, ali mi mislimo ipak da su i humanističke znanosti znanosti. Dobro, sada idemo do Velike Britanije, do Ujedinjenog Kraljevstva. Na izravnoj telefonskoj liniji u Manchesteru čeka nas kemičar, dr. Pavle Močilac, inače član udruge Protagora. Gospodine Močilac, dobrodošli u program Za jedan televizije. Poštovanje, dobrodošli, pozdrav iz oblačne Velike Britanije. I u Zagrebu je oblačno. Evo ovako, ja bih pozdravio profesora Borasa, čestitao mu još jednom na izboru za takvu važnu funkciju. I pozdravio bi naravno sve koji nas gledaju i slušaju. Dobro. Evo, možda... Evo ovako, vidim da profesor Boras miješa opće ljudske, humanističke i moralne vrijednosti sa vjerskim vrijednostima. Sad, pokod na svoj put nam zapravo pokušavaju uvaliti religiju pod moral. Kao podvaljivanje gipsa pod prašak za pecivo. Moral ne proističe iz religija, nego šta se dešava? Religije otimaju opći moral, pokušavaju ga konzervirati i prikazati kao njihov produkt. Kao da hoćete jesti, recimo, mesni narezak, kupite novi, a religija vam dođe i kaže, ma ne, ne valja ta novotarija. Držite onog starog, taj je dobar. Dati konzervu, a ono stari mesni narezak, star 2000 godina, pun onih klostridi u botulinom bakterija. Gledajte, tvrdnjom da su moralne vrijednosti zapadne civilizacije, zapravo kršćanske vrijednosti, dolazi do prisvajanja kompletne moralnosti i one koji su i religiozni, koji su ateisti, svodi se na moralno interiorne građane koji se eventualno mogu svrstati na tuđim vrijednostima. Ono sve što ste naveli jesu opće ljudske, humanističke vrijednosti i kao takve ne mogu biti vjerske, jer su vjerske vrijednosti partikularne. Europa se ne temelji na nikakvim biblijskim ili kršćanskim ili bilo kakvim vjerskim vrijednostima, nego na vrijednostima humanizma koji je univerzalan i neovisan od bilo kakve religije. Dobro. Temelji se na idejama prosvjetiteljstva, sekularnosti, racionalnosti, ljudskih prava, znanosti. I na tome treba bazirati jedno evropsko sveučilište, a ne na starom biblijskom moralu i pravilima. Europa je i službeno odbacila te zablude. U EU ustav nisu uvedene kršćanske vrijednosti, iako je Vatikan investirao i lobirao na tome. Dobro. Naime, u zapadnom društvu pod biblijske vrijednosti spadaju i mnoge problematične ultrakonzervativne vrijednosti, a u koliziji su sa slobodom savjesti, temeljnim ljudskim pravima i slobodama, emancipacija žena, prava LGBT osoba, reproduktivna prava i sl. Vjerske organizacije često proglašavaju svoje načela univerzalnima, a to je zloraba za relativizaciju stečenih ljudskih prava i stoga pozivanje na biblijske vrijednosti koje trebaju biti prisutne u jednoj javnoj instituciji nikako nije primjereno, nije ni bezazleno, zapravo jako, jako opasno. Dobro. A što se tiče onih, samo malo oprostite, dobro, A što se tiče onih groznih stvari u Bibliji,
To nisu, kako profesor Boras kaže, opomena čovječanstvu što se treba činiti. Ne, to su, neka pogleda se malo bolje. To su eksplicitne naredbe od strane tog nekakvog starozajetnog boga tiranina, nekakvog nadprirodnog kozmičnog Sadama Huseina, kako treba postupiti s grešnicima, ludnicima, prestupnicima. Naime, Biblija cijelo vrijeme veliča osvetu. Dakle, te neke grozne stvari u Bibliji nisu opomena, nego direktna Božja uputa za djelovanje, zakonski propisi i zapovjedi. Dobro. Vidimo da se nekih itekako spornih biblijskih načela, primjerice, ajmo reći, recimo katolička crkva drži dan danas. Na primjer, u svojoj borbi protiv ravnopravnosti spolova, reproduktivnih prava, prava LGBT osoba, razvoda braka. I ključna stvar, Hrvatska je sekularna zemlja, sekularna država, vlasništvo sveučilišta je država. Prema tome, vi, profesore Boras, dok ste rektor, morat ćete se držati sekularnog karaktera sveučilišta, jer vas na to obvezuje Ustav, a privatno budite što god želite, što god poželite, ne volju vam i savjest. Svako dobro. Dobro, hvala vam lijepo. Evo, možda samo još jedno pitanje. Vi ste član udruge za zaštitu prava i religioznih osoba. A od čega se vi štitite i tko vas napada vašu udrugu? Gledajte ovako, moju udrugu često napadaju oni koji misle da su ateisti nekakvi i općenito ireligiozne osobe nekakve moralne nakaze. Danas u Hrvatskoj doista je potrebna udruga koja će bdjeti, dakle, udruga građana koja će bdjeti nad sekularnošću Hrvatske države i koja će objašnjavati javnosti zašto je sekularnost toliko bitna. Pa, o tome se radi. Imali ste prije koliko 6 mjeseci onaj referendum koji je bio jedna vrlo antisekularna pojava. Dobro. I protustavna. Dobro, eto, hvala vam lijepo na ovome javljanju. Može to ostati na telefonskoj liniji, ako bi možda gospodin Boras odgovorio na neke komentare vaše. Ja bi mogao, evo, ako mogu doći do riječi. Dakle, gospodin Močilac mi stavlja u usta nešto što ja nisam rekao, a u daljnjim svojim raspravama radi između ostalih i logičku pogrešku pars pro toto, dakle, dio za cjelinu. Ako neki vjernici misle tako kao što je rekao, tada on smatra da su svi takvi. Uh-huh. Ja nisam uopće to rekao, da pače izričito sam rekao da se to odnosi i na agnostike i na nevjernike i na sve, da su to vrijednosti koje on priznaje. Pa ako mi to kao vjernici svojatamo, zašto mu to smeta? Ne bi dalje o tom razgovarali, imamo mi važnijih poslova. Dobro. Eto, gospodine Močilac, ja vam se najljepše zahvaljujem na izravnom javljanju iz Manchestera, iz Velike Britanije. Samo bih rekao jednu stvar. Dobro. Ja sam bazirao ovaj sad moj odgovor na onome što je bilo jučer u napisima. Ja razumijem da je profesor Boras u međuvremenu korigirao neke svoje što je rekao. To je sasvim u redu, ja mu se najtoplije zahvaljujem. I naravno, još jednom bih mu čestitao i poželio svako dobro, puno uspjeha i da bude upamćen kao vrlo uspješni rektor našeg sveučilišta. Dobro, hvala vam lijepo na javljanju. Dobro, nećemo se, dakle, hvala lijepo na javljanju, nećemo se, dakle, više na ovo referirati, ajmo se mi okrenuti, dakle, budućnosti sveučilišta. Prije nekoliko godina izašla jedna lista citiranosti među svjetskih sveučilišta. Zagreb nije dobro prošao, da su čak nekakva sveučilišta, ne znam, iz Ruande, iz Zimbabve bila više puta citirana u znanstvenim krugovima nego od našeg sveučilišta. Dakle, što se po tome pitanju može nam prijeti? Dakle, kad se to dogodilo, kad se radi o citiranosti, ne o rang listama sveučilišta, mi smo tek nedavno uspjeli naše mrežne ili web adrese objediniti u jednu. Uh-huh. Tako da sve te adrese, 33 zagrebačkih sastavnica Zagrebačkog sveučilišta, budu jedinstvene. Dakle, dodata se mjerio posebno filozofski fakultet, ovo, a nešto što je bilo kao Zagrebačko sveučilište, bilo je čak i dobro s obzirom na to da nije bilo povezano. Uh-huh. Kad smo to
detektirali i onda uz pomoć sveučilišnog računskog centra objediniti adrese, mi smo naglo skočili. Dakle, to je sve pitanje umjetnog vrednovanja i procjenjivanja što čemu pripada. Recimo, Beogradsko sveučilište je po rang listama nešto bolje, zato što su unutra uključili sve institute koji, dakle, kod nas ne spadaju, a oni se bave isključivo znanošću, pa kad te liste koje inače mjere praktički samo znanstvene pokazatelje, naravno da su skočili, ali u stvarnosti kad bi se gledalo fakulteti kao znanstvene ustanove bez instituta, onda bi to sigurno bili jači. Da. Što je sa dobnom starosti ili prosjekom naših profesora, što je sa mladim znanstvenicima, imamo li mladih profesora, docenata dovoljno ili nam i oni bježe iz zemlje? Pa, kad gledamo nakon uvođenja bolonskog sustava, mi imamo jako puno mladih profesora koji su već u trajnom zvanju. Dakle, jer smo okrenuli postupak, pa sad se više ne doktorira kasno kao što sam ja, pa se ne postaje kasno profesor, nego se relativno rano. Tako da mi imamo vrlo mlade profesore i još mlađe docente. Međutim, piramida je objektivno obrnuta, što je s jedne strane i odraz naše demografske situacije, o čemu također vlada mora malo poduzeti nešto. Ali isto tako, što je takav sustav bio da ste vi dolazili do vrhunca i ne kao u nekoj piramidi, nego koliko ste uspješno producirali različite znanstvene proizvode, dakle knjige, članke i tako dalje, i koliko ste, recimo, predavali. I onda su mnogi mladi profesori išli naprijed, pa su onda sad imate paralelno po 4-5 redovnih profesora. Po novom zakonu će se to promijeniti. Dobro. Međutim, istina je to da na Zagrebačkom sveučilištu ta piramida je umjetno sužena u donjem dijelu. Dobro. Zato što se nije zbog toga što nismo dobivali u zadnjih 10 godina, pogotovo zadnje 2-3 godine, nimalo financijskih sredstava i odobrenja za zapošljavanje mladih novaka koji postaju docenti. Nadam se da će se to promijeniti i da ćemo tu piramidu promijeniti. Sad je to ministarstvo dalo priliku da se zamjenjuje stari profesor za dva i tako dalje. Dobro. I mi ćemo naravno to činiti. Moramo, ali su prilično, moram reći, nedorečena upute te i moramo onda sa ministarstvom, ja se nadam, u direktnim kontaktima vidjeti što je sve moguće, što nije. Da, eto, spomenuli ste ministarstvo i ministra. Činjenica je da Aleksa Bjeliš i nije bio u dobrim odnosima s resornim ministrom po ugledu financiranja sveučilišta njegove autonomnosti. Hoće li se po tom pitanju nešto možda promijeniti vašim mandatom? U smislu komunikacije, ja vjerujem da da. Ja sam inače komunicirao s ministrom, ne u svojstvu naravno ni dekana, jer to oni su rekli da treba kroz sveučilište. Ali kao član saborskog odbora za znanost, obrazovanje i kulturu jesam, pa i kad je dolazio na senat, pa i prilikama kad bi se vidjeli po različitim znanstvenim događajima ili tako, moram reći da s njim komuniciram, da mu pogotovo na saborskom odboru može se reći u lice sve što mislimo. On to fino akademski, naravno na akademski način se mora reći, otrpi i moram reći ima dobru osobinu da štiti svoje suradnike. E sad, kad suradnici mu nešto kažu što možda se mi ne slažemo, onda je tu problem prema njemu. Ali u tom smislu mi je simpatičan. On detektira probleme, ne uspijeva u svemu, ali recimo u studentskom centru, moram reći, je napravio promjenu. Ja se nadam da će sada, kad se to sredi, opet se to vratiti u okrilje Zagrebačkog sveučilišta na novim temeljima. I ja ću o tome naravno nastaviti s njim razgovarati. Moram reći, poslao mi je čestitku, lijepu čestitku i ja mu na tome zahvaljam. Dakle, mora se razgovarati. Mnogi će reći u ovoj krizi... Pardon, komunikare necese est. Ja? Potrebna, je li tako? Da. Mnogi će reći u krizi da je jedan od razloga velike nezaposlenosti i ekonomske krize u našoj zemlji što nam sveučilište nije usklađeno sa ekonomijom i s tržištem, da primjerice na nekim fakultetima upisujemo previše studenata, a na nekim fakultetima premalo, pa hoće li doći do te sinergije između ekonomije i sveučilišta konačno? Da primjerice sveučilište osluškuje potrebe kapitala, evo da tako kažem. Pa, stalno se govori o tržištu rada. Međutim, kad vi upišete nešto, tek ste za 6-7 godina stručnjak, do tada se svašta promijeni. Pa vidite šta se događa u informatičkoj znanosti, informacijskim znanostima i u mrežama i komunikacijama. Ono što je pred 7-10 godina bilo uopće nepoznato, danas to rade ljudi koji su završili naše fakultete, pa i naš odsjek. Dakle, nije pitanje da se radi proizvode kao što je nekada bilo u srednjim školama, proizvode se kobasičari ovo, nego se moraju kompletni ljudi, ne roboti, nego ljudi koji će biti spremni
odgovoriti izazivama modernog rasta tehnologije. Dakle, brzom prilagodbama, dakle, mi moramo stvoriti sposobne stručnjake, a ne stručnjake koji samo nešto znaju, pa onda moraju ponovo u školu ići. Dakle, kod nas mi stvaramo ljude koji su prilagodljivi, koji se mogu sami prilagoditi tržištu rada i konačno tu smo kvalitetni. Ja ne kažem da ne treba i ovih veleučilišta i tako dalje, treba i to, jer ima ljudi kojima je to potrebno, koji će se odmah zaposliti, koji ne očekuju nešto drugo, ali ako se ide smanjivati kvote za studente, onda treba početi od smanjivanja tamo gdje je najmanje kvalitetno. Ako ima previše ekonomista, pogledajmo, je li ekonomski fakultet najkvalitetniji? Ja mislim da je, pa mu treba to ostaviti. Dobro. Dakle, ne smije se smanjivati zato što kao ima ih previše, pa neselektivno. Treba početi smanjivati, dakle, kvalitetu zadržati, a tamo gdje je manje kvalitetu prestati financirati. Ali to mora biti jako odgovorno učinjeno. Da, eto, primjerice, to možete napraviti u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, vidjeti koja su najsuficitarnija, koja najdeficitarnija zanimanja, pa tako. Pa kad bi Hrvatski zavod za zapošljavanje imao metodologiju za to, to bi bilo dobro, on treba prikupljati ove podatke. Ne o nezaposlenima, nego o tome šta treba i kakve su karijere zaposlenih, da, i koja su znanja. Da. Dakle, tu bi se dalo jako puno raspravljati. Ali nemamo vremena. Da. Evo, samo još jedno pitanje, na samom smo kraju našeg dijela razgovora. Zagrebačko sveučilište i dalje je na prvom mjestu, ja mislim, svim maturantima u Hrvatskoj. Što je sa upisnim mjestima za iduću akademsku godinu? Čuli smo otprilike na razini lanske. Hoće li se možda to povećavati? Dakle, mi smo već donijeli te odluke i nećemo povećavati jer nemamo snaga. Nismo, da bi mogli povećavati, morali bi imati više ljudi, ali nije to ni potrebno toliko. Ono što trebamo reći da mi smanjujemo tamo gdje je nedostaje kvaliteta. Recimo, građevinski fakultet je ispravno detektirao da recimo sa 200 ljudi kad upiše, za što su imali tada kapaciteta, da 20 do 40% ne završava. Ide se po rang listi. Onda su smanjili taj broj i sad svi oni koji uđu, a onaj dio slučajno, tako je to bilo u Hrvatskoj tad složeno po znanjima, a i raspodijeli škola srednjih koje mogu uopće konkurirati za građevinu, sad imaju puno bolju prolaznost. Na manjem broju ljudi, jer su sad uzeli one kvalitetnije, a one koje su na silu upisivali, ti su jednako padali. Znači, moramo srezati broj tih takozvanih vješnih studenata. Tako je, ali i pomoći tim drugima da izaberu pravu struku koju će moći studirati. Mi smo odgovorni prema njima, dakle, ne samo da kažemo ostanite na razini srednje stručne spreme, nego i moramo naći pravo mjesto gdje će se obrazovati i gdje će moći onda doprinijeti bolje društvo. Nažalost, naše vrijeme je završilo. Biće naravno prilike da nam ponovno dođete u studio. Vi funkciju preuzimate 1. listopada. Jest. Što ćete dotad raditi? Surađivati s Aleksom? Pripremat ću se za to. Dobro. Hvala vam lijepo na dolasku u studio. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, mali odmor uz reklame, pa se vraćamo u studio.